Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Počinje dnevnik, ovo izdvajamo. Povodom Svjetskog dana svjesnosti o autizmu upozoreno na nezainteresiranost ministarstva da se i djeci Slavonije osigurava primjerenija skrb. Centar za autizmom sanjamo skupa s našom sanjivom djecom, poručuju očajni roditelji. 135 metara dugačak Scenic Crystal otvorio je sezonu turističkih kruzera u Osijeku. U jedno od najboljih luka Dunavskog sliva trebalo bi uploviti 60 kruzera. Uskoro obnova popularnog bazenskog kompleksa. Nabavlja se planina za bazen, nogometni teren na napuhavanje, a širit će se i tereni za minigolf. Danas se obilježava Svjetski dan svjesnosti o autizmu. U svijetu se već godinama bilježi porast broja djece s tim neurorazvojnim poremećajem, a trend je primjetan i u Slavoniji. Sve više djece ima blaži ili teži oblik autizma, a pojavnost je 4 puta češća kod dječaka nego kod djevojčica. Zašto se autizam razvija nije poznato, no ranim prepoznavanjem bolesti i rehabilitacijom moguće je donekle ublažiti posljedice, ali to roditelji u Slavoniji mogu samo priželjkivati, jer iako im je svašta obećavano, najbliža službena ustanova ostaje ona u Zagrebu. Iako se zna kako se autizam ispoljava, za znanost i medicinu još su uvijek nepoznanica uzroci koji dovode do njega, a točnog odgovora nema ni na pitanje zašto zadnjih godina neprestano raste broj djece s tim poremećajem. Nažalost, taj trend prisutan je u Osijeku, tek manji dio djece registriran je u udrugu Darno, dovoljno da se vidi sva širina spektra kojeg autizam podrazumijeva. Imamo djecu koja uopće ne govore, ne mogu govoriti, imamo onu koji spadaju taj visokofunkcionalni autizam, koja su učlanjena, uključena ili u redovni sustav školovanja ili u centar Ivan Štark. Znači, postoji jako puno problema, a i dob djece, recimo, od negdje 3 godine, kad se roditelji najčešće uključuju, do već 18-19 godina. Treća godina djeteta kod autizma igra važnu ulogu, jer u toj dobi dijete bi trebalo pokazivati određene socijalne vještine koje izostaju. Daliborka se prisjeća situacija koje su njoj kod sina bile sumnjive. Sporije se uključivao u igru s djecom, jako dugo nije naučio pokazati prstom, reći papa, to su neki od prvih pokazatelja. To da dijete ne plače ako vi izađete iz prostora, znači djeca su u toj dobi jako vezana uz majke. Ako dijete kao da ne primijeti da ste vi izašli, to je isto jedna od stvari na koje treba obratiti pozornost. Onda kasnije, recimo nakon 3. godine, kad su krenule nekakve stvari koje bi on trebao savladavati, Gregor je krenuo vrištati pri svakoj novoj stvari. Znači, trening, idemo skidati pelene, Gregor vrišti. U svakoj novoj situaciji on je vrištao i tu smo mi shvatili da nešto ipak nije u redu. U javnosti se takvu djecu često opisuje kao djecu koja su u svojem svijetu. No u ovom našem svijetu i u slavonskoj stvarnosti toj djeci i njihovim roditeljima nije lako živjeti. Obećavalo im se osnivanje centra za djecu s autizmom, a nadležna ministarstva ništa nisu poduzela. Uvijek nam se nešto obećava, ali nešto u izmaglici. Stvar je u tome što je centar za autizam pod nadležnošću 3 ministarstva. Mi nemamo centar za dijagnostiku, nemamo ranu rehabilitaciju, nemamo znači te mehanizme koji bi djetetu do 5. godine već pomogli da se više ili manje uključe u redovan život zajednice. Osim toga, iako smo sada članica Europske unije, razliku u odnosu na napredne zemlje samo još više bole roditelje te djece. U Europi se zapošljavaju osobe sa autizmom, a kod nas mi nemamo gdje smjestiti. Jedini dom je dom za psihički oboljele, starije osobe, a mislim to zaista nije, ne. Jednostavno nema mjesta gdje bi oni bilo kakvu radnu terapiju ostvarivali. Uz sve nevolje tvrde i da su žrtve nepravednog socijalnog sustava. Roditelji djece sa autizmom kao i s ostalim poteškoćama u razvoju prilično su u nepovoljnom položaju. Mogu ostvariti neka prava kao što su status roditelja njegovatelja ili pola radnog vremena, ali s pola radnog vremena dolazi vam i pola mirovine. Tako da ako ostvarite status roditelja njegovatelja jer nemate drugog izbora, jednom kad dijete dođe u dob kad više ne možete ostvarivati taj status, roditelj postaje socijalni slučaj, ostaje na ulici. Takav složen život obitelji djece s autizmom često uzrokuje i razvode i oboljevanja roditelja od kroničnih bolesti. Ono što im
kojim u Slavoniji treba je specijalizirani centar, no takvu ustanovu čini se nastavit će sanjati, skupa sa svojom sanjivom djecom. Nastavljamo s ostalim aktualnostima. U prvim godinama članstva u Europskoj uniji Poljaci su povlačili 3 puta više novca od onoga što su uplaćivali kroz članarinu. Hrvatska je trenutno daleko od takve iskoristivosti EU fondova, što zbog nedostatka temeljnih razvojnih strategija, što zbog nedostatka takozvanog Grčićevog softvera. Velik problem Hrvatske je i pretjerana centralizacija, zaključili su na tematskoj županijskoj skupštini Vukovarsko-srijemske županije članovi izaslanstva Velikopoljskog vojvodstva. U vrijeme kada su škare rebalansa proračuna dohvatile sve, jasno je da Hrvatska nema vlastitog novca za razvoj. Slamka spasa je novac iz EU fondova, a kako privući taj novac najbolje znaju Poljaci. Ti primjeri iz dobre prakse, a to je da je Poljska svake godine 3 puta više novca povlačila iz Europske unije nego što je uplaćivala u obliku članarine i da je u prvim godinama svog pristupanja u Europsku uniju upola smanjila nezaposlenost u svojoj državi. Smanjenje nezaposlenosti u državi sa 380 tisuća nezaposlenih čini se kao imperativ, no do novca sa EU predznakom Hrvatska neće tek tako lako doći. Prva prepreka su hrvatski zakoni. Z našega došvjetanja vinika... Ključna stvar za napredak poput našega je zakonska regulativa. Treba doneti kvalitetnu zakonsku regulativu na temelju koje će se moći tražiti sredstva koja će se moći ravnomjerno usmjeriti u razvoj i kvalitetne projekte. Izaslanstvo Velikopoljskog vojvodstva upute kako ostvariti razvoj u EU novac prenijelo je na tematskoj sjednici Županijske skupštine Vukovarsko-srijemske županije. Svi znamo da je Poljska samo u prvih 5 godina povukla 26,3 milijarde iz europskih fondova, besplatnih sredstava, čime je razvila i svoju industrijsku proizvodnju, gdje je razvila posebno poljoprivredu. Druga velika prepreka da bi Hrvatska povukla veću količinu EU novca je centralizacija. I više je nego jasno da potezi povučeni u Zagrebu do istoka ne dopiru dovoljno jako. Kod njih to decentralizirano i on odlučio svojim projektima, svojim razvoju u 70% financijskih sredstava, a i ono što država odlučuje na što se ulaže na njihovom području, oni predlažu. Kod nas je to centralizirano do kraja i tu će biti problema oko realizacije. Problemi bi se mogli izbjeći, no potrebno je prvo napraviti izmjene na karti Hrvatske. Kod njih je izvršena decentralizacija, prije svega mislim na i obveze, ali i sredstva, znači gdje značajna sredstva ima regija, znači ima njihovo vojvodstvo, gdje zajedno sa općinama, gradovima, okruzima, znači svima zainteresiranim na neki način dodjeljuju sredstva Europske unije. Još dičaj povjeđavam jedno takve zdanje. Ako smo mi ovdje da radimo za naše građane i dobrobit društva, onda i članove društva treba pitati što želi i u kojem se smjeru želi razvijati. Treba uzeti u obzir različite ideje i nastojati ulagati sredstva u projekte koji nisu za danas, već sutra i u budućnosti. Centrala nikad ne može dobro znati što je potrebno društvu, pa je prijenos ovlasti, to je decentralizacija, iznimno važna i to je smjer bez kojeg nema razvoja. Sada ostaje vidjeti koliko će brzo hrvatska vlada primijeniti već prokušani recept poljskog uspjeha, bez nedostataka temeljnih razvojnih strategija, kao i nedostataka takozvanog Grčićevog softvera. Početak ljetne turističke sezone ne osjeti se samo na Jadranu, nego i kod nas, usprkos višegodišnjim najavama i predstavljanju Osijeka kao idealne kruzer destinacije s jednom od najboljih luka Dunavskog sliva, potencijal do sada nije baš posebice ostvarivan, ali ove bi se sezone stvari mogle značajnije promijeniti. 135 metara dugačak kruzer otvorio je turističku sezonu u okviru koje će Dravom ovoga ljeta do Osijeka čak 55 kruzera sa njihovim gostima. Započelo je Scenic Crystalom, a završit će Amadeus Klasikom. Turističkom sezonom od 2. travnja do 27. listopada ne bi se posramile ni najatraktivnije ljetne destinacije na moru, a kamoli grad do sada slabo iskorištenog turističkog potencijala. Riječni hoteli ukupno će 55 puta ove sezone turiste iz cijelog svijeta dovesti upravo u Osijek. U proteklih godina imali smo i određenih ulaganja koja su imala za cilj poboljšanje te situacije od izgradnje nove platforme koja omogućava lakši pristup do naručivanja protukliznih tepiha, novih rukohvata i svih onih nabavka novih bokoštitnika i svih onih stvari koje omogućuju nesmetan izlazak turistima i to je cijenjeno.
prošlih godina 20 kruzera, ove godine gotovo 3 puta više. Osijek postaje sve poželjnija destinacija, a u prilog mu ide i položaj riječnog pristaništa. Oni su ovdje udaljeni 10 minuta od stare gradske jezgre, 5 minuta šetnje do Osječkog trga sa konkatedralom, do predivnih parkova, a ukoliko se odluče samo na jedan lagani odmor, to mogu učiniti, okrepiti se na terasama osječkih kafića na promenadi. O veličanstvenom 135 metara dugom brodu najviše zna njegov kapetan Plamen Veselinov iz Bugarske, koji je u 25 godina plovidbe između ostalog i sasvim pristojno naučio hrvatski. 171 putnike, 55 posada. Je, lijepo je, bravo, dobra promenada. Ja mislim da će biti dobra reklama za gostima da dođete ne samo s putnički brod, da dođete u Osijeku, tako da na otmor. Na kruzerima su najzastupljeniji gosti treće životne dobi i dobre platežne moći, pa osim parkova, tvrđe i kopačkog rita treba ponuditi prepoznatljive suvenire, obogatiti sadržaj, goste dočekati raširenih ruku. Očekujemo da će sve ono što je vezano na građane i prihvat ovakvih sadržaja, gdje imamo zajednički interes za rijeku Dravu, a to je ne samo turizam nego i svakodnevna rekreacija, da će oni se preklapati cijelo ovo ljeto do kasne jeseni i da ćemo 2014. godinu provesti puno intenzivnije nego dosta što se tiče gospodarstva i turizma u gradu Osijeku. Gosti koji uglavnom dolaze iz Engleske, Amerike, Australije, Njemačke i Francuske za sada su oduševljeni brodom i krstarenjem, a nadaju se kako će i Osijek od njih izazvati jednako oduševljenje. Ovo je predivna prilika za posjet i upoznavanje jugoistočne Europe. Sva mjesta koja smo do sada posjetili pokazala su se iznimno zanimljivima. U britanskim novinama često se spominje Hrvatska i ovaj dio Europe, pa nam je drago što smo došli u posjetu. Hrvatska je zemlja u razvoju i plovi u sigurnu budućnost, pa se veselimo posjeti Osijeku. Seni Kristal na 21 dan dugo putovanje krenio iz Amsterdama, a konačni cilj je Crno more. Već 13. travnja na povratku će ponovno uploviti u Osječku luku, a dotada mu želimo sretan put i mirne vode. Više od 400 puta imali su Osječani prilike pogledati Eros onoga svijeta na daskama našeg HNK. Premijerno uprizorenje dogodilo se davne 1940. i od tada do 2006. najpopularnija hrvatska opera uprizorena je 9 puta. Pred nama je 10. uprizorenje pod ravnanjem Filipa Pavišića, redateljskom palicom Zorana Juranića, dok će Eru pjevati Miljenko Đuran i Damir Fatović. Premijera je u petak, 4. travnja. Eros onoga svijeta komična je opera za koju su čuli i mladi i stari i u kojoj će podjednako uživati i jedni i drugi. Upitali smo redatelja Zorana Juranića postoji li nešto što se ne zna o Eri. Može li se uopće reći nešto novo? Pa novo nešto specijalno ne. Možemo samo još jedan put upozoriti da je jedna od najljepših i najpopularnijih opera koja uvijek ide, ono što bi rekli ko Alva, gdje god se postavi i koja bi zapravo sva školska djeca trebala vidjeti, jer je jednostavno to najljepši način za upoznavanje sa operom kao vrstom. Radi se o dijelu koje je duhovito, koje je zabavno, koje ni u jednom trenutku nije dosadno, koje ima svoj fantastičan tempo i krasnu glazbu. Iako se mnogi redatelji odlučuju osuvremeniti dijela koja su desetljećima na pozornici, ne bi li tako privukli mlade generacije, Juranić kaže kako je sa Erom to poprilično neizvedivo. Vi ne možete u jednu radnju koja je zapravo folklorna i događa se negdje u Dalmatinskoj Zagori sad ubacivati šta znam, mobitele ili Mercedese i tako nešto. To stvarno nema potrebe, bio bi jedan čisti egzibicionizam kojem ja nisam sklon. Osječku ekipu jako dobro poznaje, tako da je rado došao još jednom raditi u Osječkom teatru, za čiji ansambl kaže kako uvijek odiše određenim entuzijazmom. Glavnu ulogu Miće ili Ere pjevat će Miljenko Đuran i Damir Fatović. Obojica su se složila govoreći na konferenciji za novinare da je riječ o jednoj od najtežih uloga. Naravno da u opernoj literaturi postoje razne uloge koje su možda i teže, međutim uvriježena je priča, a i činjenica je da zaista je Ero toliko specifično napisan da su mnogi tenori ostajali bez glasa i da se jako rijetki prihvaćaju te uloge. Usprkos tome, otkriva Đuran, uživa pjevati Eru. Ja sam se jako našao u toj ulozi i beskreno sam zahvalan pokojnom maestru Šuteju koji me je 2004. uzeo u produkciju u Narodnom pozorištu u Sarajevu, gdje sam debitirao kao Ero, i od tada evo do danas zaista
sam jedini zapravo tenor i zapravo sam prvi hrvatski tenor koji je izašao izvan granica Hrvatske, koji pjeva, zapravo drži eru na repertoaru u ostalim kazalištima i sada i u regiji. Nakon Miljenka Đurana, eru će pjevati Damir Fatović, koji će ovom ulogom obilježiti 30 godina profesionalnog rada i umjetničkog djelovanja. Međunarodni dan dječje knjige i rođendan velikog pisca Hansa Christiana Andersena u Gradskoj sveučilišnoj knjižnici Osijek obilježen je nagrađivanjem najvjernijih mladih čitatelja u tri kategorije. Nagrade su primili Čitateljska nada, Mlađi čitatelj i Stariji najčitatelj, a kriteriji pri odabiru bili su dugogodišnje članstvo, redovito vraćanje posuđenih knjiga i učestalost korištenja usluga knjižnice. Već 13 godina Gradska i sveučilišna knjižnica Osijek na poseban način odaje priznanje svojim najvjernijim korisnicima. Uz najčitatelja svake se godine biraju najčitatelji među djecom i mladima, jer knjiga je dragocjen suputnik, posebice u formativnim godinama. Ono što je sjajno je da je zapravo ta akcija izuzetno dobro prihvaćena i da se svake godine, kao što ste rekli, trude korisnici da se uključe u akciju i vode računa o tome koliko će knjiga pročitati. Sad naravno postoji mehanizmi koji knjižničari koriste, pa onda ispitamo tu djecu jesu li čitali, propitamo ih za sadržaj, da se uvjerimo da su doista čitali knjigu. Iznimno je važno djeci čitati od najranije dobi, a petogodišnji Matej, uz naravno malu pomoć mame, pročitao u prošloj godini nevjerojatnih 297 knjiga, tako da se bez barem pola sata čitanja ne ide na spavanje. Sada smo trenutno u zemljopisu, obožava države, jezike, tako da je stvarno predivan jedan osjećaj. I u svijetu je mašte i uvijek improvizira sve što pročite, tako da stvarno sam ponosna na njega. Je već počinje sam nešto malo? Slova prepoznaje, ali još ne zna pisati, ali prepoznaje oblike i zna koje je slovo. Lovro Stanković dobio je nagradu za mlađeg najčitatelja sa 162 pročitane knjige. Trenutno je Lovro u svijetu mitova, a jednako ga interesiraju i znanstveni pokusi, rijetki afiniteti za jednog osmogodišnjaka. Da moraš birati knjiga ili računala, što bi izabrao? Knjiga. Zašto? Zato što u njoj mogu jako puno naučiti i razvija mi se mozak. S godinama se razvija i ukus, pa starija najčitateljica, 13-godišnja Ema Karika, već pomnije bira knjige, a u prošloj godini pročitala je njih 60. Pohvalno u vremenima kada tinejdžeri život uglavnom provode na društvenim mrežama. Volim u stvari sve, jedino možda znanstvenu fantastiku malo manje, ali volim i to nekada pročitati. Najdraža knjiga, najdraža pisac? Pa najdražu knjigu i pisca nemam, zato što volim puno knjiga i nikada ne mogu se odlučiti koja mi je najljepša i najzanimljivija. Jedan od većih ljubitelja knjige je i osječki dogradonačelnik Vladimir Ham, koji u posljednje vrijeme uglavnom čita ono što posao nalaže, ali uz knjigu je cijeli svoj život. S obzirom da su moji obitelji svi prosvjetari, naučili su me čitati već sa 3 godine, tako da sam ja od svoje treće član knjižnice i evo, trudim se čitati koliko god stignem. Zanimalo nas je i kakvi su generalno osjećani. Čitaju li dovoljno? Sasvim dovoljno. Priča o tome kako je knjiga gotova, izumrla, kako je tehnologija pregazila, nisam baš sigurna. Ja sam se jedno vrijeme zanosila, ako to smijem ovako javno i otvoreno reći, kako će čitati na tabletu, i kada sam pokušala, to mi je bilo super naporno i nedostajalo mi je listanje stranica knjige i to više uopće ne radim. I zato knjigu u ruke i uplovite u svijet u kojem ste uvijek dobrodošli. Mateju, Lovri i Emi u tome će pomoći besplatna godišnja članarina u GIS-u. Planine za penjanje u bazenu, malo nogometni zatvoreni teren na napuhavanje te tereni za mini golf samo su neki od planiranih novih sadržaja kojima će gradska tvrtka Športski objekti proširiti sadržaje na omiljenom osječkom kupalištu Copacabana. Radovi na uređenju popularne Kopike u punom su jeku i ukoliko vremenske prilike to dozvole, nova sezona kupanja bit će otvorena 1. lipnja. Hvali more, drž se Kopike. Poznat je to slogan starih Esekera, ali i svih mlađih Osjećana, koji su iz godine u godinu najtoplije ljetne dane najrađe kratili i rashlađivali na popularnom kupalištu Copacabana. U sklopu obilježavanja 50 godina postojanja športskih objekata, rukovodstvo ove gradske tvrtke čini sve kako bi se osvježili i proširili sportsko-rekreacijski sadržaj na ovom Osjećanima omiljenom ljetnom kupalištu. Uz kompleks otvorenih bazena uvode se i novi, i to vrlo atraktivni sportski i ugostiteljski sadržaj uz lijevu obalu Drave. Zabavni sadržaj na samoj vodi, to su takozvane umjetne planine za penjanje koje su locirane upravo u bazenu. Također nastojat ćemo, odnosno u planu nam je
osigurati jedan kave za nogomet na napirivanje, to je onaj takozvani zatvoren dio gdje se dosta ljudi mogu i klizati, pa time i zabavnije. U projektu je nešto što smo zamislili, a to je pravljenje terena za mini golf, ko što imaju mnogi naši kampovi. Direktor športskih objekata najavio je ukupna ulaganja od 1 000 000 kuna, dakle na istoj razini kao prošle godine. Polovina tog iznosa ulaže se u obnovu instalacija, filtera i druge infrastrukture, koja nije obnavljana punih 40 godina. Da su ove instalacije i da je stanje trenutno tih bazena dosta loše, dakle više od 40 godina nije ulagano i mi ćemo za ovu sezonu napraviti sve što možemo i sa financijama koje imamo i koje smo osigurali da zbilja i taj dio, nevidljivi dio koji ćete moći imati priliku vidjeti od filtrernice do samih cijevi, da su sve na razini koje zahtijevaju da našim građanima bude najzanimljivije i najbolje. Uz 10 postojećih zapuštenih pozicija za mini golf bit će izgrađena još 8 novih. Po uzoru na brojne morske destinacije uvodi se usluga iznajmljivanja ležaljki i suncobrana. Doći će nužno i do korekcije cijene ulaznice, no ona će stimulirati građane na kupovinu povoljnijih paketa, odnosno karnet ulaznica. Po modelu gradskih bazena, dakle gdje smo išli u korekciju cijena, gdje je osnovna cijena išla gore, međutim gdje smo spuštali cijene karnet karata, dakle tako će nešto i ovdje se dogoditi. Samo da kažem da su barem u prvom mjesecu financijski pokazatelji za rad gradskih bazena gotovo za 25% veći, dakle ljudi su prepoznali, uvele su malo reda što se tiče i same kontrole ulaza, tako da osnovna cijena očekujemo za ovu godinu da bude 7 kuna pojedinačna ulaznica, 3 kune za djecu, međutim ukoliko se kupi karnet ulaznica bit će i dalje ista cijena od 5 kuna i 2 kune. Iako su još gotovo 2 mjeseca do otvaranja službene kupališne sezone, djelatnici športskih objekata svakodnevno rade na uređenju postojećih te pripremama za uvođenje novih sadržaja, koji će zasigurno privući veliku pažnju posjetitelja Copacabane. Svakako da će olimpijski bazen biti spreman već i u tijekom 5. mjeseca za klubove, ali 1.6. planiramo, koliko nam vremenski uvjeti to dozvole, otvorenje olimpijskog, odmah zatim i ovoga mješovitoga sa toboganom, te nakon toga okrugli bazen od 15.6. zapravo kad krenu i oni odmori, da to su neki sada termini da 15.6. ili do 1.7. najkasnije da se otvori ovaj duboki bazen okrug. Nema sumnje kako će osvježena i ušminkana Kopika uz proširenu lepezu sportsko-rekreacijskih i ugostiteljskih sadržaja ponovno biti najmasovnije okupljalište Osjećana. Na Kopiki se tijekom vrelih ljetnih dana znalo okupiti i više od 20.000 kupača svih generacija. Sve je spremno za novi veliki spektakl Final Fight Championship ili skraćeno FFC koji će se 4. travnja po drugi puta održati u Osijeku. Prošlogodišnji 5. FFC-ev event ponudio je vrhunski borilački užitak, a organizatori su se potrudili da ovaj 11. po redu bude organizacijski i natjecateljski još bolji i atraktivniji. Posljednje medijsko predstavljanje prije sutrašnjeg službenog vaganja održano je u Vukovaru. Osijek je prošle godine bio jedna od najuspješnijih naših destinacija. I po posjećenosti i po kvaliteti borbi mislim da, da je publika uživala prošle godine u Gradskom vrtu i ove godine, ja mislim kako sad stvari stoje, mislim da će Gradski vrt biti rasprodan. Tako da doveli smo naravno ponovo top svjetske zvijezde u kombinaciji sa regionalnim najboljim borcima i lokalnim herojima, mislim da osječka publika će u petak navečer uživati. Kao predsjedniku Saveza Hrvatskog kickboksinga i kao sportskome nekome djelatniku grada Osijeka, drago mi je da FFC ponovo dolazi u Osijek, drago mi je da će se upravo natjecateljska ova nova sezona otvoriti u Osijeku i prema riječima vlasnika i glavnog promotora te priče, gospodina Orsata Zovka, da je Osijek bio jedna od najboljih i najuspješnijih destinacija. Nadam se da će tako biti i ove godine. FFC je ovoga puta pripremio 2 zaokružene borbene cjeline. U petak od 20 sati počet će MMA program sa 6 borbi, oko 22 sata također 6 borbi kickboxing programa. Glavna je to domaća kickbox zvijezda Igor Jurković, 9. poluteškaš svijeta. Nije lak zadatak preda mnom, ali kad je u pitanju FFC, meni su uvijek rado odazvati i borit se na takvim eventima. Borim se protiv Jovana Kaluđerovića, borca iz Srbije, borac koji ne izbjegava tuču, koji ima dosta opasan zadnji kroše, tako da sigurno možete očekivati jednu vrhunsku borbu i nadam se da će publika zajedno sa mnom uživati u još jednoj moje pobjede.
U glavnoj borbi MMA programa nastupa nekoć velika zvijezda UFC-a, svjetski poznati Eddie Sanchez, kojim će se suprotstaviti sjajni domaći borac Stipe Bekavac. Eddie Sanchez, šta preći o njemu, UFC karijera, iskusan borac u svim segmentima borbe, solidan, jako dobar, catch weight, težina, 98 kila, mislim da će ući u meč onako poprilično teži od mene, ali nema veze, ja sam zato brži, moja kategorija 93 kile, nađemo se na 98 i vidjet ćemo ko će tu svoju dominaciju nametniti. Izravni TV prijenos iz Osijeka ići će u 60 zemalja širom svijeta. Gledatelji će pritom vidjeti tri osječka borca, među kojima je Milinković debitirao u UFC u Osijeku 2013. dok će Tadjanović i Zidar debitirati upravo u petak u svome gradu. Mi kao borci, ja mislim da se samo moramo pobrinuti da ljudi, osim toga što nas prepoznaju na televiziji i što, eto, što vole uživati u tim našim predstavama i borbama, da nas počnu poštovati, jer vjerujem da svi koji ovdje sjede od ovih boraca, to su vrhunski dečki koji se vrhunski pripremaju i svakako zaslužuju taj respekt. Vjerujem da će biti dobra predstava i eto, konačno je nekako su ta borlačka scena osječka isplivala malo i mislim da će biti baš vrhunski šov. Vrlo mi je drago što sam pozvan i što ću prisustovati na velikoj organizaciji FFC. Protivnika sam gledao par mečeva i vidi se da je čvrst i eksplozivan borac i mislim da će biti jako dobar meč za publiku. Ja sam fizički jako spreman i vjerujem da ću s osječku publiku doći do pobjede. Ne treba sumnjati kako će Osječani i svi drugi ljubitelji borilačkih vještina u petak dupkom ispuniti dvoranu Gradski vrt i doći na svoje. Ulaznice za vrhunski adrenalinski ugođaj nalaze se u pretprodaji po popularnim cijenama. Prošle godine situacija je bila, kad govorimo o posjećenosti eventa, bila je odlična, međutim ove godine smo stvarno svi ugodno iznenađeni. Ja mislim ako i jedan event budemo mogli staviti naslov rasprodan, onda će to biti najvjerojatniji osječki event. Jer kako sad stvari stoje, najvjerojatnije u petak navečer prije eventa ne bi trebalo biti slobodnih karata. Brojni zaljubljenici u borilačke vještine već su rezervirali svoje mjesto u Gradskom vrtu. Požurite i vi jer ostalo je svega oko 50 sati do novog vrhunskog i cjelovečernjeg FFC spektakla u Osijeku. Kata tim karate kluba Eseker u sastavu Ivan Glavaš, Matej Šimić, Tomislav Franjić osvojio srebrnu medalju na prvenstvu Hrvatske za seniore u borbama i katama održanom u Zagrebu. Nakon pobjeda protiv Daruvara i zagrebačke Kroacije, tročlani tim Esekera izgubio je u finalu od Princa iz Zagreba. Istaknuti član KK Eseker Ivan Glavaš u pojedinačnoj je konkurenciji u katama poražen tek u finalu, te se također okitio srebrnom medaljom. Na istom zagrebačkom natjecanju održano je i sveučilišno prvenstvo Hrvatske, na kojem je od brojnih Osjećana najbolji rezultat osvajanjem zlatne medalje ostvarila Teja Šojat. Vrijeme sutra, slično današnjem, kažu meteorolozi. Početak dana obilježit će u većini krajeva djelomice sunčano vrijeme, no tijekom dana očekuje se postupan porast na oblake, prvo na Jadranu. Zapuhat će umjeren jugozapadnjak, a na Jadranu umjereno jako jugo. Najniža jutarnja temperatura u kopnenim predjelima između 2 i 8, a najviša dnevna temperatura na kopnu između 17 i 22 stupnja Celzijeva. S prognozom vremena stigo smo do kraja večerašnjeg dnevnika. Ostanite i u nastavku večeri uz program Osječke televizije. Doviđenja.